Od završetka posla i onoga što će biti buduće putničko pristanište u Batini, prvi kontakt stranih turista s hrvatskim tlom. Županija je projekt pokrenula još prije nekoliko godina. Samo u projektnu dokumentaciju uložila je gotovo 1,5 milijuna kuna, no država je u međuvremenu zaustavila aplikaciju projekata prema europskim fondovima i obećala sama snositi preostali dio troškova ukupne vrijednosti od 10 milijuna kuna. Vidimo da ovdje nema radova za 10 milijuna kuna, da ta sredstva nisu ni osigurana, ali čvrsto evo, vjerujemo da ćemo u budućnosti jednim vrlo oštrim i jasnim stavom i zalaganjem županije uspjeti osigurati u sljedećem proračunu završetak ovih radova. Sam ministar Ivić je prilikom obilaska radova prije 6 mjeseci čvrsto garantirao da će radovi biti završeni ove jeseni. Međutim, evo, to je još jedno pusto obećanje, kao što su i brojna druga obećanja koje je taj isti ministar ovdje dao. Istina, mi smo se tada iznenadili, otkup ministar branitelja da otvara radove u jednom kapitalnom turističkom projektu. Međutim, evo, to je takav jedan smisao promidžbe osoba koji stvarno nemaju veze sa ovim realnim investicijama. Vrijeme je ovdje itekako bitno jer važnost je prije Apatina realizirati investiciju i doći na europsku kartu turističkih obilazaka kruzera, tvrde u županiji. Osječko-baranjska županija je 2005. godine krenula prva u Hrvatskoj ovakav projekt, znači izgradnju putničkih pristaništa na unutarnjim vodama. I trebalo nam je pune 4 godine, znači 2009. godine smo dobili građansku dozvolu i za putničko pristanište u Batini i za putničko pristanište u Aljmašu. Što će pristanište u Batini, ali i Aljmašu, za kojeg je županija osigurala svih neophodnih 2,5 milijuna kuna značiti za stanovništvo ovoga dijela Hrvatske, nije potrebno posebno govoriti. Ako se uzme u obzir da bi svaki putnik s kruzera ovdje ostavio po 200 kuna i ako ih u 5. godini bude 50 tisuća, za razvoj Slavonije i Baranje ostalo bi 10 milijuna kuna, zaključuju u županiji.